Kripto tržište kontinuirano raste. U bull runu smo. I ukupna vrijednost tržišta dosegla razinu od skoro 3 bilijuna američkih dolara. Također, uz prisutne ogromne volumene u trgovanju, Bitcoin konstantno uspostavlja svoj all-time high. Bitcoin bilježi kontinuirani rast i unutar 40 dana, dakle od početka listopada do danas, napravio skok za skoro 70%. Da smo u bull runu potvrđuje činjenica da Bitcoin, ali i cijelo kripto tržište, kontinuirano raste uz povremene prisutne korekcije koje su normalne i sastavni dio tržišta. Toj činjenici također svjedoče i podaci iz tehničke analize gdje se jasno vidi kretanje Bitcoina u pozitivnom smjeru gdje konstantno uspostavlja higher low i higher high. I povijesni podaci također ukazuju na to da kripto obično pred kraj godine i početkom sljedeće najviše raste, tako da su zanimljiva vremena pred nama. Bitno je naglasiti da treba loviti prilike, a to se najbolje pokazalo za vrijeme korekcija. Ja sam Filip Hohnjec i mi smo FIMA Plus.